Hvala vam lijepa, sve vas pozdravljam. Imali smo redovitu sjednicu predsjedništva našega kluba, razgovarali o brojnim temama koje su protekloga tjedna bile na dnevnom redu, što vlade, što sabora, što međunarodnih aktivnosti stranke. Osvrnuli smo se na najbitnije, prvo 10. godišnjica članstva Hrvatske u Europskoj uniji, ogromno veliko strateško postignuće za sve naše građane, za hrvatsko gospodarstvo. Evocirali da smo u plusu 10,7 milijardi eura, da smo ove godine ostvarili strateške ciljeve dublje integracije, šengenski prostor, europodručje, razgovarali o projektima koji su realizirani u ovih zadnjih nekoliko godina našeg mandata, od izgradnje Pelješkog mosta i spajanja juga Hrvatske sa ostatkom zemlje preko LNG terminala do brojnih ulaganja u cestovnu infrastrukturu, u energetsku infrastrukturu, u vodno-komunalno gospodarstvo i naravno zaključili sa današnjim sastankom u vladi koji se odnosio na rezime trošenja sredstava za Europski fond solidarnosti. I s te strane vrlo je važno da podsjetimo hrvatsku javnost da smo ne samo u našem zahtjevu dobili 1,3 milijuna eura za obnovu Petrinje i Zagreba od potresa, nego smo u veljači prošle godine u dogovoru sa predsjednicom komisije Ursulom von der Leyen produljili rok za trošenje sredstava za alokaciju za zagrebački potres, gdje smo spojili rokove za kraj trošenja sredstava za petrinjski i zagrebački uslijed sekundarnih šteta i da smo uspjeli iskoristiti čak 1,420 milijuna eura. Dakle, 42% više od predviđene alokacije, što govori o odličnoj apsorpciji sredstava, da smo od studenoga mjeseca do kraja lipnja povukli 1,100 milijuna eura, vrlo intenzivnim radom svih resora i zahvaljujem tu na koordinativnom procesu kojeg je vodio potpredsjednik vlade Bačić od kad je on nadležan za područje graditeljstva i obnove. I izdvojit ću da se iz Fonda solidarnosti Europske unije obnovilo 156 škola i vrtića, 26 fakulteta, 18 bolnica, 56 drugih zdravstvenih ustanova, preko 250 zgrada kulture i kulturne baštine, 600 km prometnica, 77 mostova, 6 km tramvajskih pruga, 28 km nasipa i obala utvrda, 100 km mreže vodoopskrbe i odvodnje, 217 klizišta, 108 urušenih vrtača. Dakle, cjelina obnove sa ovih 1,3 milijuna eura, odnosno 1,400 i nešto koji su utrošeni, je izrazito velika i dinamična. Mi ćemo napraviti jednu prezentaciju trošenja sredstava iz Fonda solidarnosti u četvrtak na sjednici vlade. Također ćemo napraviti jedan dokument Vlade Republike Hrvatske o naučenim lekcijama kojeg ćemo uputiti Europskoj komisiji prije svega, ali i drugim institucijama, sa sugestijama kako da se poboljša zakonski okvir za korištenje sredstava iz Fonda solidarnosti Europske unije, dakle postoji uredba koja to regulira, na način kada je riječ o elementarnim nepogodama poput ove koje smo mi doživjeli, a to je potres u glavnom gradu, dakle u velikim urbanim sredinama, kako bi trošenje sredstava iz Fonda solidarnosti imalo svoj smisao i svrhu. Naime, u redovitom načinu korištenja sredstava glavna misao je pomoći državi gdje se nesreća dogodila da se objekti dovedu u prijašnje stanje, što u slučaju potresa u gradu Zagrebu bi bilo riskantno. Naime, mi da smo samo vraćali sve u prijašnje stanje, imali bi nisku protupotresnu zaštitu zgrada, državnih, škola, bolnica, obrazovnih institucija, vrtića, sakralnih objekata. Sve bi to bilo jednako fragilno i krhko kao što je bilo i prije. Iz toga smo se odlučili na konstrukcijsku obnovu, čime smo ojačali protupotresnu zaštitu zgrada u kojoj su uložena ovako ogromna financijska sredstva. Dakle, 1,3 milijuna eura bespovratnih sredstava je jako puno. Dakle, to je moja prva poruka.
kako sugerirati na europskoj razini da se ovako velika sredstva koriste na svrhovit način kad je riječ o štetama koje nastaju u urbanim sredinama. Drugo je da smo uz izborenih 1,3 milijarde eura za fond solidarnosti dogovorili da ćemo iz nacionalnog plana oporavka i otpornosti još alocirati 1,2 milijarde eura za obnovu od potresa u Zagrebu i na Banovini i na taj način ukupno iz europskih sredstava izdvojiti 2,2 milijarde eura za obnovu od potresa. Nama će praktički ostati otprilike još 1 milijarda eura koju ćemo financirati iz državnog proračuna i drugih izvora kako bismo u potpunosti u sljedećih otprilike 3 godine dovršili obnovu javne infrastrukture. Dakle, otprilike 3 godine, 1,3 milijarde fond solidarnosti, 1,2 milijarde nacionalni program oporavka i otpornosti, još 1 milijarda eura iz državnog proračuna. Da pokažemo visoki stupanj privrženosti dinamici, brzoj dinamici obnove, podsjećam da je Vlada u limitima proračuna za iduću godinu, oni su bili usvojeni u petak, predvidjela u različitim resorima skoro 750 milijuna eura za obnovu od potresa. Dakle, tu se vidi jasno ubrzanje dinamike i politička volja da se to dovrši. Želim ovom prigodom zahvaliti svima koji su i na razini vlade, ministarstava, pojedinih korisnika, dakle od fakulteta, od bolnica, škola, grada Zagreba, Zagrebačke županije, Sisačko-moslavačke županije, Krapinsko-zagorske županije, drugih županija, različitih vanproračunskih korisnika, Hrvatskih cesta, Hrvatskih voda i drugih, pridonijeli da se ova sredstva maksimalno iskoriste. To je naš veliki uspjeh i mislim da je važno da ga na ovaj način i adekvatno valoriziramo. To je što se tiče 10. obljetnice članstva i što se tiče Fonda solidarnosti. Što se tiče ostalih tema, izvijestio sam kolege o zaključcima sastanka na vrhu u Briselu, koji je održan na razini Europske unije u četvrtak i u petak, o događajima koje smo tamo imali i koji su bili važni. Također smo evocirali i stupanje na snagu Zakona o trgovini, koji stupi na snagu u ponedjeljak, pardon, prvoga u subotu. Dakle, s ovim smo ispunili naše izborno obećanje iz kampanje iz 2000. godine, a za 2 dana će biti točno 3 godine da smo uvjerljivo pobijedili na parlamentarnim izborima 2020. godine, a to je reguliranje rada nedjeljom. Novi režim rada nedjeljom, koji podrazumijeva da se godišnje radi 16 nedjelja, će se u potpunosti primijeniti od 1. siječnja iduće godine, a ovo tranzicijsko razdoblje, to je od 1. srpnja do 1. siječnja iduće godine, smo sukladno zakonu predvidjeli da se u pola godine radi 16 nedjelja na način da omogućimo svim akterima da se poslovno organiziraju. Ja smatram da je ovo veliki iskorak u jednoj ravnoteži između poslovnog života i obiteljskog života, da je ovo odluka koju pozdravlja ogromna većina hrvatskih građana, osobito oni koji rade nedjeljom godinama i radnici u trgovini. I siguran sam da ćemo se vrlo brzo navići na novi režim rada, koji je kod nas primjeren zemlji koja je između ostaloga i turistička zemlja, zbog toga smo i ostavili tih 16 nedjelja kojih se radi. Jednako tako kao što su se mnoge evropske zemlje navikle da je nedjelja neradni dan za sve i to za sve nedjelje. Prema tome, ovaj izbalansirani pristup mislim da je itekako dobar i primjeren Hrvatskom i njenom trenutku. Mi smo također analizirali ovu tragediju koja se dogodila u Sisku prije 2 dana. Povezali smo je sa nemilim događajima koji su se dogodili u Splitsko-dalmatinskoj županiji, u Troviru, sa drugima u Varaždinskoj županiji, gdje prije svega izražavamo sućut obiteljima onih koji su poginuli, odnosno koji su ubijeni u ova 2 slučaja u Varaždinskoj županiji i u Sisačko-moslavačkoj. Stavili smo u fokus sve aktivnosti glede pitanja sigurnosti, glede nastavka akcije Ministarstva unutarnjih poslova, o kojoj jučer govorio potpredsjednik Božinović, a to je prikupljanje oružja koje dalje postoji, nažalost, kod brojnih naših sugrađana, koji u ovakvim situacijama doslovno predstavlja sigurnosnu ugrozu za druge. I zato ćemo nastaviti sa tom akcijom, sa aktivnostima policije i naravno
da cijenimo doprinos hrvatskih branitelja, hrvatskoj slobodi, hrvatskoj demokraciji, svemu onome što uživamo danas, bez njih svega toga ne bi ni bilo. I naravno da su ovo pojedini slučajevi o kojima ćemo posebno voditi računa i stoga i niz preventivnih aktivnosti koje se tiču zdravstvenog stanja, psihosocijalnog stanja naših branitelja su aktivnosti koje su sastavni dio redovitih programa, osobito Ministarstva hrvatskih branitelja i tu posebno zahvaljujem potpredsjedniku Vlade Tomi Medvedu. Danas smo, kao što ste vidjeli u Velikoj Gorici, potpisali sporazum između Vlade i Hrvatskog nogometnog saveza o donaciji zemljišta za izgradnju kampa Hrvatskog nogometnog saveza u Velikoj Gorici. Mislimo da je riječ o velikom iskoraku za sport i za reprezentaciju koja je zadnjih nekoliko godina hrvatskom narodu, svima nama, donijela nevjerojatno veliku sreću i zadovoljstvo, sjajnim uspjesima i 2018. u Rusiji, 2022. u Katru, prije nekoliko tjedana u Nizozemskoj, u Rotterdamu. Dakle, tri medalje sa velikih natjecanja u 5 godina je ogroman uspjeh i zato smo zadovoljni kako će ovakav kamp omogućiti i bolje uvjete za pripreme reprezentacije i naravno za niz aktivnosti novih generacija hrvatskih nogometaša koji će se kada HNS izradi kampa, on će trajati neko vrijeme, to je investicija otprilike od 15 milijuna eura, dignuti preduvjete za sjajne uspjehe naših nogometaša. Mi smo isto tako razgovarali o aktivnostima koji se tiču aktivnostima u Hrvatskom saboru. Ministar Malenica je danas bio pred zastupnicima, govorio je o novom zakonu o državnim službenicima, zakonu o plaćama u državnom javnom sektoru. Sutra ministar Primorac predstavlja niz paketa porezne reforme. Vlada će ići sa daljnjim prijedlozima zakona, imat ćemo vrlo intenzivne parlamentarne i vladine aktivnosti oko ključnih tema u idućih nekoliko dana. To je ono što je po mom mišljenju najbitnije da izdvojimo sa današnje sjednice. Bilo je tu još puno aktivnosti koje su se dogodile, ali ukoliko ima nekih pitanja, ja ću rado na njih odgovoriti. Idući jedan ističe mandat šefu Vojno-sigurnosne obavještajne agencije, gospodinu Pinderu. Vidjeli smo iz proteklih mjeseci da predsjednik Milanović ne želi staviti potpis, odnosno supotpis, na prijedlog novoga imena, a to je gospodin Mijo Baličić. Što mi vidite izlaz, odnosno rješenje te situacije? Je li tu moguće neko novo ime predložiti? I slažete li se s dijelom oporbenih zastupnika koji kažu da je ovo moguća ugroženost nacionalne sigurnosti? Kažu je da se radi o sukobu ega između vas zapravo i predsjednika Milanovića, da je to pozadnje odlično. Ne, ko to kaže? Kaže dio oporbe, odnosno smo danas razgovarali, kaže da se radi o sukobu ega vas i predsjednika. Pa ne, radi se vrlo o jednostavnoj situaciji. Kao što znate, mi smo se usuglasili da će gospodin Kinder biti razriješen dužnosti. Međutim, smo ga zadržali na toj dužnosti dok se ne postigne dogovor o kandidatu koji bi ga naslijedio na čelu Vojno-sigurnosno-obavještajne agencije. Ministar obrane je sukladno zakonu i na temelju konzultacija predložio generala Miju Validžića. Riječ je o aktualnome šefu Vojno-obavještajne uprave u okviru glavnog stožera. Podsjetit ću da je gospodin Validžić imenovan između ostaloga i privolom, odlukom i predsjednika Republike na mjesto na kojemu je danas. Dakle, ne može biti na srodnijem mjestu nego što je. Ovo je Vojno-sigurnosno-obavještajna agencija, a ovo je obavještajna uprava glavnog stožera u okviru Ministarstva obrane. Mislim da je ministar sukladno svojim ovlastima predložio kompetentnu osobu, osobu koja ima kredibilitet, koja ima potrebna znanja, sve potrebne uvjete da obavlja taj posao. Dakle, riječ je o profesionalcu, o časniku Hrvatske vojske, dakle njega nije ga našao negdje usput da se bavio ne znam čime drugim, dakle bavi se onim za što je nadležan. I tu je teret odgovornosti na predsjedniku Republike. Nema tu nikakvog ega, ima prijedlog koji stoji, koliko je meni poznato, od veljače u uredu predsjednika. Možete li nam pretpostaviti što stoji iza njegovog neprihvaćenja, odnosno te šutnje, evo kažete od veljače? Radi li se o nekom inatu zbog tog animoziteta koji postoji prema ministru, odnosno prema vama? Ne znam, to je potpuno nebitno. Dakle, ono što je stav Vlade je da mjesto treba popuniti, kandidat koji je predložen je kompetentan po svim objektivnim kriterijima, čak i riječ o osobi koju je i predsjednik Republike nedavno odobrio za
u dužnost koju ima sada. A šta ako se ne imenuje? Jer znamo da i zamjenika trenutačno nema s obzirom jel, na... Ugrožava li se nacionalnu sigurnost? Ne, ne ugrožava. Dobro, će to jedno to praznost? Gledajte, procedura je takva da se mora dobiti suglasje. Ako se ne dobije, što onda? Pa nije do nas. Pitajte tamo gdje suglasja nema. Kako je vaše mišljenje o ovoj tema vezane za kriptovalutu Coinbase, jer je on danas optužio HEP prvenstveno za određenu manipulaciju, čak je usporedio tu priču sa ovom aferom Nina, o kojoj su članovi uprave, znači Matejović i sve. A sad nema detalje. HEP kaže da su radili prema zakonu, prema odredbama ministarstva i vlade, jednostavno su radili drugačije da ne bi bilo po zakonu. Kako su vaše informacije, vaše mišljenje oko toga? Ne znam, nemam pojma što je govorio neko iz neke oporbene stranke, ne zanima me, niti sam to čuo, niti imam vremena baviti se njima. Vi kao što znate smo prošli enormnu energetsku krizu proteklih godinu i pol dana. Tu energetsku krizu izazvala je Rusija svojom brutalnom vojnom agresijom na Ukrajinu. Isti ti, ako je to ta stranka o kojoj govorite, nisu bili u stanju dignuti ruku za sudjelovanje Hrvatske u misiji vojne pomoći Ukrajini. Evo, ja sam bio na Europskom vijeću, tamo je gospodin Borrell, inače visoki predstavnik za vanjsku i sigurnosnu politiku Europske unije, kazao kako je do sada u državama članicama Europske unije koje su odlučile sudjelovati u toj misiji, gdje nije bilo u njihovim parlamentima recimo 54 sramotna zastupnika koja ili ne glasaju ili šute ili izađu ili dva mjeseca prije toga frenetično plješću Ruslanu Stefančuku, predsjedniku Vrhovne rade u tom istom saboru, skoro suzu puštaju od lažne solidarnosti prema Ukrajini, onda kada je bitno ne daju doprinos, ali zato zahvaljujući drugim zemljama Europske unije do sada obučeno u državama članicama Europske unije 24.000 ukrajinskih vojnika. 24.000. Podsjećam da je temeljem prijedloga glavnog stožera oružanih snaga Republike Hrvatske u Hrvatsku trebalo doći od tih potencijalnih 24.000 do sada samo 100-tinjak ukrajinskih vojnika. Dakle, ti isti koji nisu htjeli da Hrvatska participira u onome za što je vlada bila, što je čak dio oporbenih stranaka htio, to su socijaldemokrati, sad ću ih ponovo pohvaliti, ne zato što ih mamim u koaliciju, nego smatram da su principijalno postupili. I oni, i gospodin Vrkljan i gospodin Hasanbegović, naravno uz parlamentarnu većinu, ovi drugi nisu tako postupili. Međutim, zahvaljujući odlukama vlade i njima, je energetska kriza bila ublažena, znate zbog čega? Zbog odluka naše vlade, o tome da se subvencionira cijena plina, da se subvencionira cijena struje, da imamo praktički najnižu cijenu naftnih derivata i da hrvatsko gospodarstvo, hrvatski građani prođu kroz ovu krizu sa što manje ožiljaka i što manje troškova. Podsjećam, dječji vrtići mogli su platiti režije, škole su mogle platiti režije, fakulteti su mogli platiti režije, općine su mogle platiti režije, gradovi su mogli platiti režije, županije su mogli platiti režije, domovi za starije su mogli platiti režije, ne radi oporbe, nego radi vlasti. Što se tiče ove teme, zatražili smo od ministra gospodarstva da vidi točno o čemu se radi i sukladno tome očekamo prijedloga. Imate li informacije da je došlo do rasprodaje praktički, da kaže gospodin Trosko, dakle da se plin po 47 eura po megavat satu, iako se znalo da nemamo kapaciteta, da će doći do viškova koji su se onda prodavali u nekim slučajevima i po jednom centu, i on spominje do pola milijuna eura štete dnevno. Imate li ne, informacije? Ne znam što je gospodin govorio, niti imam vremena pratiti što on govorio. Kaže da je uzrao da se postoje viškova. Razgovarat ćemo o tome sa ministrima koji su nadležni. Izvolite, ima li još nešto? Hoćete razgovarati s predsjednikom Vrhovnog suda, on se ponovno obratio oko pitanja štrajka, kaže da je sustav pred slomom, da jako puno ljudi odlazi u zadnjih godinu i pol, otprilike 870, ako se ne znam, službenika, očito prema plaća. Hoćete li ga pozvati na sastanak njega i ili predstavnike sindikata? Što se tiče teme Vrhovnog suda, pretpostavljam, vi koji imate vremena malo više pratiti ko što priopćava i govori, jer ja nisam vidio ovo što vi govorite, imate, da, ali imate isto tako priopćenje Ministarstva pravosuđa, je li objavljeno? Apsolutno. Pa onda su oni svi odgovori tamo. Nije, taj konkretno dio nije uopće različit, Ministarstvo nije razjasnilo
nisu demantirali da ne postoji taj manjak od 880 ljudi. Kako nisu, evo ovdje točno to piše. Ja znam, ste vi čitali to, dakle ovdje kaže... Ovdje, ne, neću ja čitati ponovo na priopćenje Ministarstva pravosuđa, ono je na webu, dakle, broj ljudi na dan 30. lipnja je bio 6264 službenika i namještenika, jel? A na kraju 2022. bilo ih je 6415. Između 6415 i 6246 nije 870. Ovo je početak 2022. i lipanj 2023. to je godinu i pol, ovo nije godinu. Koji ste rekli, lipanj? Znači, on je spoređuje siječan, dakle, predsjednik Vrhovnog suda, kaže siječan 2022. do lipnja ove godine, 870 manje u toj godini. Pa ni to nije točno, zato što je na kraju 2021. ili ti siječan 22. bilo 6492, a sada ih je prema ovome koliko ja ovdje mogu pročitati, u lipnju 23. godinu i po dana kasnije 6264, 492 minus 264 je dosta manje od 870, ali kako to je nebitno. Kako su ocijenili ovo što kaže predsjednik Vrhovnog suda, jesu to lažni podaci, da pretjeruje ili on, što kaže, on kaže da preslomi pred, sud je preslomio, ispričavam se. Ma dobro, gledajte, te teze o sustavu pred slomom u varijanti gdje mi cijelo vrijeme imamo takvu kartu sudova da nas svi oni koji nas promatraju iz daleka smatraju da imamo previše sudova i previše sudaca. Dakle, mi zaboravljamo šta je bila tema prije nekoliko godina, da li Hrvatska, s obzirom na to koliko ima ljudi, ima previše sudova u našem. Naša sudska mreža se racionalizirala više puta, ona je dosta velika, ima dovoljan broj sudaca, u mreži, da pače, ne vidim s te strane nikakvu problematičnu situaciju u smislu funkcioniranja sudstva, niti je ta tema bila dizana do prije dva mjeseca otprilike. Ono što mogu reći je da smo mi povećavali plaće i 2019. za pravosudne dužnosnike, da je dogovoreno ponovno povećanje plaća za pravosudne dužnosnike, da su svi službenici i namještenici u okviru pravosuđa, koji su ujedno i državni službenici, samo su zaposleni u sudstvu, dobivali povećanja plaća sukladno kolektivnom pregovaranju, kao što je to bilo i sa svim drugim državnim službenicima i namještenicima. Još jednom ću ponoviti. Dakle, u mjesecu srpnju plaća za više od 6000 službenika u sudstvu i namještenika će narasti za 100 eura za mjesec lipanj. Ovaj isti mjesec u kojem je dio tih službenika bio u štrajku. Ja ću još jednom ponoviti, ja razumijem želju za većim plaćama. Ako je postojao jedan cilj ove vlade u zadnjih 7 godina, to je bilo povećanje plaća, pa ću još jedan put ponoviti za one koji ne znaju, da smo povećali prosječnu plaću za 50% u našem mandatu. Da je medijalna plaća narasla za 45%. Da je minimalna plaća povećana 70%. Da su mirovine prosječno narasle za oko 35%, da se je nova indeksacija mirovina, da smo sa ovim dogovorom koji je postignut sa reprezentativnim sindikatima u državnim javnim službama, koji je prije dva tjedna obznanjen, povećali plaću za 220 tisuća ljudi. Dakle, povećali smo plaću praktički svima onima koji u sustavu državnih javnih službi imaju najniže plaće, upravo s ciljem da njima olakšamo situaciju u kontekstu ukupne ekonomske, socijalne situacije, inflatornih pritisaka, i to sa najvećim povećanjem ikad. Ja vam garantiram, pitajte ljude koji su u sindikalnom miljeu, da li je ikada došlo do povećanja za tako veliki broj državnih i javnih službi s mjeseca na mjesec, koja se može mjeriti u apsolutnom iznosu od 100 eura. To se nije dogodilo nikada, a događa se sad, ovaj mjesec. Još pritom regres raste sa dosadašnjih 232 eura na 300 eura. Ono što je ministar pravosuđa kazao, i o tome bih isto volio da se povede računa, a tome je on danas govorio u Saboru, gdje je interes oporbenih zastupnika bio praktički nikakav, evo danas su nas izvijestili predsjednik kluba, akademik Reiner, da je bilo 15 oporbenih zastupnika, pazite, u temi o kojoj vi sada mene ispitujete. A to je novi zakon o plaćama u državnim i javnim službama i zakon o državnim službenicima, gdje ima niz noviteta, gdje imate deklaraciju o eventualnom sukobu interesa, gdje imate jedinstven način sustava testiranja, zapošljavanja, gdje se vodimo načelom približno jednaka plaća za približno jednak rad, sa 2600 različitih položaja, koeficijenata, dodataka i u konačnici plaća na otprilike 600, pa sve to u 16 razreda, to je bila velika tema i ministar pravosuđa je objasnio
da je ovaj dogovor sa sindikatima od prije dva tjedna zajednički dogovor vlade i sindikata u okviru visokog povjerenja kojeg imamo kroz naš socijalni dijalog i zajednički ulog u plaće temeljem novog zakona o državnim i javnim službenicima, novih uredbi, jedna za javne, druga za državne službenike, koje će se paralelno i dogovoriti i donijeti odmah u siječnju nakon toga novih rješenja. Dakle, mi apeliramo još jednom na zaposlenike u pravosuđu da razumiju kontekst u kojem se ovo događa, da razumiju kontekst onoga što vlada radi i da razumiju da postoji jasna politička volja i ovo što je ministar kazao je dio onoga što će biti i slijediti kroz nekoliko mjeseci i to će biti u prilog svim tim službenicima i namještenicima čiji rad cijenimo i respektiramo. Evo, to je to. Hoćete li se sastati s predsjednikom Vrhovnog suda, on vas je bio pozvao još prije tjedan dana ili desetak dana i rekao da bi bilo dobro da ne ignorirate njegov dopis. Jeste li odlučili, hoće li biti tog sastanka ili ne? Vidjet ćemo, ministar pravosuđa koji danas mora reagirati demantijem ovoga što je rekao predsjednik Vrhovnog suda je u stalnoj komunikaciji s njime, tu ima niz tema, imali ste i pismo ministra unutarnjih poslova Božinovića koji je nakon što su se susreli negdje na nekom događaju najavio i očekivao se dopis ministra unutarnjih poslova na temu ovih presuda koje se događaju za nezakonito posjedovanje oružja. Danas, otprilike, koliko vidim, dobio, to je rekao Božinović, malo prije odgovor, otprilike da što se MUP kao dio izvršne vlasti ima miješati u sudsku praksu, to jest politiku, kaznenu politiku određenih kazni. Dakle, ovdje, za nešto što je baš nadležnost vlade, a to je politika plaća, to je unapređenje materijalnog statusa, ovdje bi Vrhovni sud nama, koji idemo na izbore, predstavljamo proračune, vodimo razgovore sa sindikalnim predstavnicima, došao tumačiti što? Možda da zapisničare, referente, sudske savjetnike, upisničare koje izuzetno poštujemo, jer njih možda bira Državno sudbeno vijeće. Dakle, neovisnost da, ali ne podrazumijeva neovisnost sudbene vlasti to da su baš svi koji tamo rade tretirani kao da su suci. To ne ide tako. Ne, ja samo govorim ono što je bitno da javnost čuje i razumije. Dakle, neovisnost sudstva da, poštovanje sudaca da, međutim, ljudi koji rade u sudstvu su državni službenici i namještenici koji rade u pravosuđu, rade u sudstvu. Da bi se oni tamo zaposlili, moraju dobiti privolu Ministarstva pravosuđa koje je izdalo sve moguće suglasnosti. To isto piše u ovome priopćenju o kojem vi govorite. Kaže ovako, u zadnje tri godine sudovima Ministarstvo pravosuđa dalo 2125 suglasnosti za zapošljavanje, od kojih 220 tijekom ove godine. Prema tome, Ministarstvo pravosuđa je nadležno za pravosudnu upravu. To je njegov smisao i zadatak. Eto, ima li još nešto? Kad se pomenuli zakon o plaćama, možete li uzeti u njegovom odredbu koju ste najavljivali djelomično našu prošlom mandatu o nagrađivanju efikasnijih? No, ima. Pročitajte si zakon, van je već dugo. Pogledajte. Ima li još nešto? Nema ništa. Hvala vam lijepa, doviđenja.